Nastavljaju se prepirke oko Žarkovice. Gradonačelnik Mato Franković dementirao navode odvjetnice sestara Sambrajlov. Poručio kako je potpuna neistina da se zemljište na Žarkovici prodaje ili priprema za nekoga. Viktorija Knežević njegove riječi nazvala spinom. Fotografija Mata Frankovića u majici s oznakom HOS-a, vijest dana. Indeks objavio članak da je pozirao u majici s ustaškim pozdravom. Franković im odgovorio da je pozirao u majici sa znakovljem Domovinskog rata. Na Facebooku pljušta reakcije, oglasio se i bivši čelnik SDP-a Jadran Barač. U ponedjeljak nova sjednica Županijske skupštine. Raspravljat će se o kreditnim zaduženjima, a u kredit ulazi i turistička i ugostiteljska škola Dubrovnik i to u iznosu od 15 milijuna kuna. Burno u Dubrovačkom primorju. Nezavisna lista Vlaha Mozare zbog nepostojanja mjesnog odbora prijavila općinu i načelnika Nikolu Knežića Ministarstvu pravosuđa i uprave te zatražila od njih inspekcijski nadzor. Resorno ministarstvo ih odbilo. Dobar dan, poštovani gledatelji u Dnevniku. Nastavljaju se prepirke oko Žarkovice. Gradonačelnik Mato Franković demantirao je navode odvjetnice sestara Sambrajlo Viktorije Knežević. Poručio je kako je potpuna neistina da se zemljište na Žarkovici prodaje ili priprema za nekoga. Knežević mu nije ostala dužna. Njegove riječi nazvala je spinovima. Gradonačelnik Mato Franković uzvraća udarac. Nakon oštrog istupa odvjetnice sestara Sambrajlo Viktorije Knežević, koja je pred našim kamerama vrlo jasno istaknula kako grad Dubrovnik u što kraćem roku želi zatvoriti priču o Žarkovici, jer se pogoduje nekretninskoj mafiji, na sve putem svog Facebook profila odgovorio i sam gradonačelnik. Obzirom na konstantno iznošenje laži u javnom prostoru od strane pojedinaca, još jednom želim istaknuti kako je potpuna neistina da se zemljište na Žarkovici prodaje ili, kako kažu, priprema za nekog. Štoviše, zemljište na Žarkovici je zelena zona, što znači nema građenja. Ima i djelomičnu zaštitu kulturnog dobra, što znači nema građenja. Knežević mu ni danas nije ostala dužna. Ona ističe kako je sve što proizlazi od gradonačelnika Frankovića tipičan politički spin. Politički spin je kad mi političara nađemo sa prstima u medu i onda bi se obranio, da bi se izvukao iz te situacije, koristi jednu informaciju koja je zapravo istinita da bi preusmjerio pogled, da bi preusmjerio fokus, da bi okrenuo pažnju javnosti na nešto drugo. Tako da ovdje moramo reći da zaista područje Žarkovice je zelena zona. Međutim, to ne znači da se to, ona tvrđava, ne može privesti namjeni. Ta tvrđava je postojeća građevina. Dodaje i kako velik broj naših sugrađana ima kućice i pojate upravo u zelenim zonama. I oni znaju koliko je to vrijedno. Ako imate takvu kućicu u zelenoj zoni, vi nju možete privesti namjeni. Vi nju možete adaptirati, rekonstruirati, pa čak i pod nekim uvjetima i nadograditi. I to je ono što će se sasvim sigurno jednog dana dogoditi sa Žarkovicom. Gore je bio restoran i nema nikakvog razloga da opet ne bude. Ono što isto moramo reći i što je vrlo važno, da su upravo te nekretnine, postojeće nekretnine, u zelenim zonama najvrijednije. Jer ako je to zelena zona, vas niko ne može zagraditi, vama niko ne može ukrasti pogled. Franković je zapravo, kako dodaje Knežević, u svom tekstu napisao jednu točnu činjenicu. Kako se radi o zelenoj zoni, ali je vješto prešutio dvije. Da se ona tvrđava može privesti namjeni, da ta tvrđava u tlocrtu ima preko 2500 kvadrata. To je bez etaža, samo tlocrt, a plus još ima 40.000 kvadrata okolo sa sigurno najboljim pogledom na cijelom Jadranu, pogledom koji ide ravno na grad Dubrovnik. Tako da, eto, to je jedan politički spin i ja se nadam da naši sugrađani neće na njega nasjesti. No, Franković se u svom osvrtu pak nije osvrnuo na činjenicu da je geodet koji je posjetio to područje naručen upravo od strane grada Dubrovnika. On je napadajući mene pokušao prikriti tu činjenicu i zapravo nije dao ni nikakvo objašnjenje, jer se ne može nikakvo objašnjenje dati. Geodet se vodi na teren samo iz jednog jedinog razloga, ako namjeravate nešto graditi, ako namjeravate nešto prodati. To, mislim da je to iskustvo koje ima 99% naših sugrađana, znaju zbog čega su geodeta zvali. Ipak, u gradonačelnikovim je očima Knežević ta koja skreće pažnju s glavnog problema. Pokušaj skretanja teme sa stvarnog problema, a to je neadekvatna skrb o psima, utvrđena inspekcijskim nalazom, manifestirana kroz potencijalnu financijsku zloupotrebu sredstava od zaprimljenih donacija, neće uspjeti, koliko god pokušavali izmišljati. On je pokazao što je njemu bitno u ove 21. godinu koliko nije izgradio azil ili koliko nije financirao sklonište Žarkovica. Mi svoje pokazujemo svaki dan i nastavit ćemo pokazivati.
Knežević dodaje i kako se čvrsto nada da Franković neće koristiti svoje veze i vezice u državnim institucijama, te da neće prekoračiti granice svoje ovlasti i trgovati utjecajem, a sve kako bi pokušao dokazati da je ipak on u pravu. Osim zbog Žarkovice, Mato Franković je dospio i u nacionalne medije zbog objave fotografije u majici s oznakom HOS-a. Nacionalni portal Indeks posvetio mu je medijski prostor objavom članka HDZ-ov gradonačelnik Dubrovnika pozirao u majici s ustaškim pozdravom, u kojem navode kako Frankoviću ovo nije prvi put da zagovara HOS-ov grb s ustaškim pozdravom. Reakcije na Frankovićevu objavu nije trebalo dugo čekati. Oglasili su se pojedinci iz društvenog i političkog života Dubrovnika, poput odvjetnice Viktorije Knežević, koja je Frankovićevu objavu nazvala spinom broj 2, te nekadašnjeg čelnika Dubrovačkog SDP-a Jadrana Barača, koji je kratko napisao: "Imamo tajno oružje NATO-a, Putine, sakri se." Nedugo nakon objave na Indeksu oglasio se i sam Franković. Postoje ljudi koji će zauvijek žaliti za relikvijama prošlosti. Jedna od njih je Jugoslavija, a među njima su i ustaše te ustaštvo. Nisam pozirao u majici sa ustaškim znakovljem, već u majici sa znakovljem iz časnog i ponosnog domovinskog rata. Rata u kojem smo pobijedili, a brojni koji su izgubili živote za našu slobodu, nosili su upravo znakovlje kako se nalazi na ovoj majici, na desnom i lijevom rukavu. A ako Bog da, i ove godine Stradunom će se punim plućima pjevati ponosna hrvatska pjesma Bojna Čavoglave, koja je naše branitelje vodila kroz časnu pobjedu u domovinskom ratu. A sjednica Županijske skupštine na rasporedu je već sljedeći ponedjeljak. Dnevni red je zanimljiv. Očekuje se rebalans proračuna kao i nova kreditna zaduženja, poput onog turističke i ugostiteljske škole Dubrovnik, koja će uzeti kredit od 15 milijuna kuna. Iz oporbe pak najavljuju zanimljiva vijećnička pitanja i teme o kojima se, kako kažu, samo zašutilo. Deveta sjednica Županijske skupštine održat će se u ponedjeljak, ponovno u Velikoj vijećnici grada. Na dnevnom redu su 32 točke, među kojima je rasprava o izmjenama i dopunama aktualnog proračuna. Pa ja bih rekla da sve što je na dnevnom redu ove sjednice Županijske skupštine je očekivano u zakonskim okvirima. Rebalans, naravno, prvi rebalans, jer je došlo do disbalansa između planiranih prihoda i planiranih rashoda, pa se naravno oni moraju balansirati. Na dnevnom redu je i osnivanje Lučke uprave Dubrovačko-neretvanske županije, koje se najavljuje već godinama. Imam osjećaj da je više zato da se nekoga smije zbog otvaranja radnih mjesta nego zbog konkretnih radova. Znam da će se naljuti župan, ali dosta puta to tako izgleda. Važno da je neko dobio funkciju, a trebalo je davno to rješavati, a ne danas. Danas je samo ono krpanje rupa, ništa drugo. Raspravljat će se i o kreditnim zaduženjima. Županijska lučka uprava Vela Luka trebala bi se kreditno zadužiti za izgradnju pomorsko-putničkog terminala. U kreditne vode ulazi i turistička i ugostiteljska škola Dubrovnik, koja bi se zbog regionalnog centra kompetentnosti trebala kreditno zadužiti u iznosu od 15 milijuna kuna. I to bi rekla da je uobičajeno. Znači, sredstva koja su planirana koristiti se za takvu vrstu investicije iz određenog fonda, ne znam točno kako se zove, ne možete dobiti od evropskih novaca unaprijed sredstva, nego prvo morate odraditi cijelu priču pa ćete onda dobiti sredstva. Tako da i to je normalan postupak. Imam 15 milijuna kuna za centar za kompetentnost i za sve ono što se planira napraviti kroz taj centar. Nakon izvjesnog vremena, odnosno po projektu u nekoliko faza, uz točke dnevnog reda iz oporbe najavljuju zanimljiva vijećnička pitanja. Naći će se tu teme uplovljavanja kruzera u Neum, stanja u školstvu, ali i pitanje termoterapije u Mokošici. Jer i dalje od tamo dobivamo informacije od obitelji korisnika o nedostatku liječničke skrbi, o nedostatku vjerske skrbi. Jednostavno se je zašutilo, zanima nas informacija gdje je bila inspekcija ministarstva, šta se je utvrdilo, je li u konačnici, je li djelatnice lažu. Ako one lažu, onda znači neke mjere treba poduzeti. Međutim, ništa, potpuna šutnja.
Na dnevnom redu su i brojni izvještaji kao i dodjele koncesija za pomorsko dobro u Malostonskom zaljevu, financijski plan Županijske uprave za ceste, kriteriji financiranja domova za starije i mnoge druge. Mjesni odbori vruća su tema Dubrovačkog primorja. Iz nezavisne liste Dubrovačkog primorja tvrde kako mjesni odbori zadnjih 7 godina nisu legalni, te su u Ministarstvu pravosuđa i uprave zatražili inspekcijski nadzor. Resorno ministarstvo ih je odbilo. Načelnik Nikola Knežić danas nije htio komentirati cijeli slučaj. Mjesni odbori u općini Dubrovačko primorje još od 2015. legalno ne postoje, poručuje član nezavisne liste Dubrovačkog primorja i predsjednik općinskog vijeća Vlaho Mozara. Mislim, ljudi imaju ili glume da su mjesni odbora, iako više nisu. Znači, posljednji izbori za mjesne odbore održani su 2011. što znači da je 2015. njima istekao mandat. Znači, svako daljnje djelovanje mjesnih odbora je jednostavno ilegalno. Probleme sela treba rješavati neko legalno tijelo, a ne pojedinci samo prozvani koji glume da imaju neku, ajmo reći, moć, a u biti su ono samo prozvani šerifi. Dakle, mjesni odbori koliko toliko djeluju, no posljednjim izabranim članovima vijeća mandat je istekao prije punih 7 godina. Zbog toga u rujnu 2021. općinsko vijeće Dubrovačkog primorja od općine traži provjeru radnji mjesnih odbora, provjeru bankovnih računa i propisno raspuštanje starih odbora. Općina to nije izvršila, pa su se okrenuli Ministarstvu pravosuđa i uprave. Tražili smo inspekciju, inače ne pribjegavamo naravno takvim rješenjima, ali ovdje to bilo potrebno zato što je općina srušila našu odluku vijeća u kojoj smo tražili nekoliko stvari da bi općina sve to poslala na ocjenu zakonitosti i to je srušeno na upravnom sudu radi nekakvih sitnica i možda pogrešnih nadležnosti. Prema Zakonu o lokalnoj i područnoj samoupravi općina je dužna provesti izbore za mjesne odbore i regulirati pitanja samouprave. Iz ministarstva su poručili kako zbog toga nisu ovlašteni obaviti nadzor jer prema Zakonu za funkcioniranje mjesne samouprave zadužena je upravo općina. Mi smo s tim problemom izašli u javnost kad smo vidjeli da općina, to jest da gospodin načelnik i sva njegova, hajmo reći, ekipa, da oni nemaju nikakve volje za rješavanje tega problema, da oni se izvlače na nedostatak novca, da se izvlače na koronu, onda smo shvatili u biti i mi jednostavno ne možemo očekivati tu njihovu suradnju ni pomoć. Iz ministarstva su na sve ove navode zatražili i očitovanje općine Dubrovačko primorje. Kontaktirali smo i načelnika ove općine Nikolu Knežića, no on je poručio kako će odgovore na naša pitanja dati u ponedjeljak. Trasiranja, studije izvodljivosti, natječaj, žalbe i pitanje eventualne štetnosti. Sve se to vezivalo uz Centar za gospodarenje otpadom Lučino Razdolje. Projekt je to oko kojeg se godinama lome koplja. Jedni ga podržavaju, a drugi na njega upozoravaju. Rok od 2023. pomalo ističe. Radovi nisu niti započeli, pa se postavlja pitanje što će biti s projektom. Još 2007. Dubrovačko-neretvanska županija osniva Agenciju za gospodarenje otpadom, društvo s ciljem uspostave sustava gospodarenja otpadom u županiji. Jedni su projekt nazivali kapitalnom investicijom, drugi ekološkom katastrofom, a čak 10 godina na projektu nema značajnih pomaka sve do 2018. Naravno, bilo je riječi o Centru za gospodarenje otpadom Lučino Razdolje, ispričavam se. Pa evo, naša zajednička procjena je da to se najprije mora napraviti do 2023. To je zadnji rok, a naša je procjena da to može biti gotovo 2021. Bivši ministar Ćorić Dubrovnik je posjetio i u 2019. a zatim i u 2020. kada je potpisan ugovor o dodjeli bespovratnih sredstava za izgradnju Centra za gospodarenje otpadom. Tom prigodom dočekala ga je i dobrodošlica. Evo grobara Dubrovačkog primorja. Ne, ministru. A ja, onda dobro. Ministre, gdje mi je studija, ministre? Tražio sam, ima mjesec dana. Da li sam ja grobar Dubrovačkog primorja? Pa ne bih rekao. Ja mislim da Dubrovačko primorje već desetljećima ima problem u gospodarenju otpadom kao i cijela Hrvatska, a danas smo, ja bih rekao, s druge strane zabili jedan čavao u skelu rješenja tog problema.
U međuvremenu Europskoj komisiji na račun Lučinog Razdolja pristižu tužbe stranke Srđe grad i inicijative Pravo na zavičaj. U sljedećih nekoliko mjeseci raspravljalo se oko elaborata i dokumentacije, a održano je i nekoliko javnih tribina. Bilo je tu izvedenica imena budućeg centra. Centru za gospodarenje otpadom Lučino Razdoblje. Je centar za gospodarenje otpadom Lučino Razdoblje. Gospođo Saltareć, učinili ste mi ogromnu uslugu jer ste umjesto Lučino Razdoblje rekli Lučino Razdoblje. I tu ste napravili pogrešku koja se nije smjela dogoditi. I političkih trzavica. Da, ma dajte, molim vas, nismo dobili to rješenje. Dobili ste rješenje. Povjerenik, neko je se tužio nas i dobio povjerenik. Vaš povjerenik za informiranje je lagao da studija iz 2016. ne postoji, a temeljem nje je izdan elaborat za zaštitu. U prosincu 2020. pokrenut je natječaj za izbor izvođača radova na Centru za gospodarenje otpadom. Ipak, dugo najavljivani natječaj ubrzo je poništen i to zbog previsokih ponuda. Čekalo se potom raspisivanje novog natječaja, a direktor Agencije za gospodarenje otpadom Josip Bačić od izjava bježi. Vas možemo mi za kratku izjavu, samo za ustav. Hvala, moram ići. Kasnije, ali već. Ravnatelj, da, on se malo bojao, to me također obavijestio da on ne bi htio da bilo čime dovede u pitanje postupak. Vijećnici općinskog vijeća Dubrovačkog primorja tražili su i novo trasiranje, a županijski vijećnici taj su prijedlog odbili. Kada se konačno raspisao novi natječaj za izvođača radova, žalbe su krenule pristizati svako malo. Činjenica da su sve žalbe do sada odbijene praktično pokazuje da je postupak bio uredan. I mislim da je krivica ipak novima koji nakon 12 godina što su upravljaju sa županijskom agencijom za gospodarenje otpada, nakon što je jedan ravnatelj pošao u mirovinu, nakon što je više miliona kuna plaćeno njihove plaće, raspisuju dva puta natječaj i stalno rade nove dopune. Početkom travnja ove godine odabran je izvođač radova, no nedugo nakon druga zajednica ponuditelja na to prilaže žalbu. Prije nekoliko dana Državna komisija za kontrolu postupaka javne nabave poništila je odluku o odabiru izvođača i projektanata radova i tako natječaj opet pada. No, nije tu kraj. Agencija za gospodarenje otpadom na čelu s Josipom Bačićem u roku od 8 dana mora tvrtkama koje su uložile žalbu isplatiti 100.000 kuna odštete. Na sve su reagirali iz oporbe. U međuvremenu su i troškovi građevinski iznimno poskupili, tako da ovo je samo jedan korak u nizu već 13 godina nesposobnosti ove županijske vlasti i HDZ-a i Nikole Dobroslavića da riješe problem. Od početka cijele ove priče prošle su godine, a natječaj nikako na zelenu granu. Postavlja se pitanje što će biti s projektom i kada će ugledati svjetlo dana, s obzirom na to da su najavljeni rokovi sve bliže. Završiti projekt kao što je to predviđeno, dakle u drugoj polovici 2022. godine. Živi bili, pa vidili. Iz drugog dijela dnevnika izdvajamo i ove vijesti. Nakon što je zabilježen prvi slučaj majmunskih boginja u Hrvatskoj, pitali smo infektologinju Ljiljanu Beticu Radić ima li mjesta panici. Komentirala je ponovni rast broja slučajeva koronavirusa. Mlađi junior Jug Adriatic osiguranja osigurali polufinale Kupa Hrvatske. S tri pobjede izborili plasman u završnicu. Večeras od 20.30 ne propustite emisiju Ljetni džir s Ivanom Mijić-Vulinović. Nakon što je potvrđen prvi slučaj majmunskih boginja u Hrvatskoj, razgovarali smo s dubrovačkom infektologinjom, liječnicom Ljiljanom Beticom Radić. Poručuje kako nema mjesta panici, ali isto tako upozorava na porast broja novih slučajeva koronavirusa. Uplovili smo u novu turističku sezonu, brojke gostiju iz dana u dan rastu, a s njima ponovno raste i broj zaraženih koronavirusom. Ima li mjesta zabrinutosti, ali i kolika je razlika u stupnju zaraze danas u odnosu na prethodne dvije godine, otkrila je infektologinja Ljiljana Betica Radić. S jedne strane je dobro jer se povećava značajno globalno povećanje prirodnog imuniteta. Svi oni koji se nisu cijepili, ako su preboljeli, dobiju prirodni imunitet. A s druge strane, znanstvenike zabrinjava jer što je više se virus širi i što više stvara kopija virusa, to je moguće više i mutacija. Bitno je znati da se, kako navodi Betica, korona nije vratila jer nikad nije ni otišla.
A upravo kada je cijela priča oko pandemije koronavirusa konačno stavljena pod kontrolu, u Europi su se, pa tako i u Hrvatskoj, pojavile majmunske boginje. Iako se radi o visoko zaraznoj bolesti, Betica pak objašnjava kako je riječ o izoliranom slučaju. Osoba ima blage simptome pa je u kućnoj izolaciji, kao što je i većina slučajeva koje su zabilježene u Europi. Ta bolest zapravo se prenosi prvenstveno bliskim tjelesnim kontaktom, ali i korištenje zajedničkih ručnika, posteljine i ostalog osobnog pribora. Prednost u borbi s ovom bolesti jest ta da ona postaje zarazna tek od pojave prvog simptoma, dok u inkubacijskom periodu od 5 do 21 dana nije zarazna. Prvi dan temperaturom, ono klasična infekcija, temperatura, zimica, bolovi, a onda nakon 1 do 3 dana od početka simptoma pojavi se karakterističan osip. On je jako sličan vodenim kozicama, ali su sve promjene u istoj fazi. Bolne su, počinju na licu, šire se po tijelu, uključujući dlanove, i prisutno je povećanje limfnih čvorova. Ova bolest, kako dodaje Betica, nije problem za osobe koje žive u normalnim socijalnim uvjetima i koje su tjelesno bliske samo s otprije poznatim osobama. Zbog toga i jest bilo što znamo da su određene populacije imale nešto više i uglavnom se je prisutna zaraza bila u homoseksualnim skupinama gdje se širila na tim zajedničkim susretima. Dakle, iako brojke rastu, mjesta za brigu nema. Po pitanju nove bolesti majmunskih boginja bitno je ne dolaziti u fizički kontakt sa zaraženom osobom. A ukoliko po pitanju pandemije i dođe do novog vala i rekordnih brojki, s njima će porasti i kolektivni imunitet. Pa jedino što preostaje jest nadati se da neće doći do mutacije i novog soja koronavirusa. Davor Lopin pripremio je zanimljive sportske minute. Ostanite s nama. Poštovani gledatelji, dobar dan. Mlađi junior Jug Adriatic osiguranja osigurali su polufinale Kupa Hrvatske. S 3 pobjede osigurali su tako plasman u završnicu, a uoči večerašnje utakmice za ulazak u finale, pred kamerama Dubrovačke televizije, trener Juga. Nakon što su na startu sladali Mladost 9-6, potom Jadran 16-7 i u trećem kolu Primorje 16-5, mlađe juniore Juga večeras očekuje polufinale Kupa Hrvatske. Iz stručnog stožera Juga zadovoljni dosadašnjim uspjehom. Dobili smo prvo tešku skupinu, igrali smo prvo kolo protiv Mladosti, s kojom smo se susreli u Splitu na zimskom prvenstvu, gdje smo imali jednu pobjedu i jedan poraz. Jedna čudna utakmica gdje smo pobili 2-0, imali Petere za 3-0, nekako jedan dobar start. I onda jedna neshvatljiva serija Mladosti od 6-0, gdje su nakon tega smo pozvali time out, neke smo stvari promijenili i onda mi napravimo seriju od 7-0. Zaista jedna čudna utakmica, ali 100% zaslužena naša pobjeda. Nakon tega je došao Jadran, s njima smo isto ove zime igrali, jedan gol razlike smo ih dobili, odigrali smo zaista onako kako treba, da ipak osiguramo ulazak u četvrtfinale. I na kraju protiv Primorja s kojim smo i zimi igrali, imali smo poraz od 2 razlike. Utakmica, dobili smo utakmicu 11 razlike, ali to nije ni blizu realan rezultat. Ubrzani ritam utakmica se nastavlja, pa će tako Jugaši večeras igrati za ulazak u finale. Protivnik je splitski Mornar. Ove zime bio prvak, pobjednik, moram reći da je zasluženo, koji imao 2 poraza, 2 odlučena i 2 pobjede. Nismo se susreli s njima, ali čim igramo s njima, znači da oni ciljaju na prvo mjesto kao što su bili ove zime. Ekipa koja zaista je slična kao i mi, imaju, kako se ono kaže, glavu rep od centra, beka, golmana. Svanske linije su im dosta dobro popunjene, tako da nas čeka jedna teška utakmica, svakako ne laka. Nadamo se najboljem, našoj pobjedi. U prvom polufinalnom dvoboju igraju Pošk i Mladost, dok će Jug i Mornar igrati od 21 sat.
A sve je spremno za novu sezonu škole jedrenja koja će se i ove godine održati u organizaciji jedriličarskog kluba Ursan. Kamere Dubrovačke televizije bile su na treningu malih jedriličara koji su od prošle godine u klubu. Donosimo njihove dojmove, ali i najavu početka ovogodišnje škole jedrenja. Tradicija se nastavila pa će tako i ovog ljeta jedriličarski klub Ursan organizirati školu jedrenja. Prema statistici u proteklih nekoliko godina prosječno se prijavi 40-ak djece koja će i ove godine kroz mjesec dana učiti teoriju ali i praksu. Do 36. su prijave. Kad primimo sve prijave, znači trećega će biti roditeljski sastanak gdje će biti podijeljeni rasporedi dolaska djece od 8 do 10 ili od 10 do 12 svakim danom. Tako da u ponedjeljak 4.7. počinje škola jedrenja za 2022. godinu. Eto, a i traje mjesec dana za razliku od prošlih godina gdje je trajalo 2 mjeseca do 1.9. Polaznici škole učit će o sigurnosti na moru, jedrelici klase Optimist, opremanju, porinuću i ukrcavanju u jedrelicu, te mnogim ostalim važnim osnovama ovog sporta. Pred našim kamerama mali članovi kluba koji su nam otkrili što su sve naučili u proteklih godinu dana, ali što su jutros radili na treningu. Prvo smo danas izvrnuli brod i ronili smo ispod broda da vidimo kako je to. Gledali smo gdje svjetlo kako bi mogli izaći i gledali smo gdje ne smijemo, što je potonulo i što je vani. Zatim smo prevrnuli brod i gledali kako ćemo ga vratiti nakon što smo ga prevrnuli. A reci mi, zašto baš voliš ovaj sport? Pa, zato što je Dubrovnik grad kraj mora i fore vozit brod. A pogotovo kad si sam u brodu. Vozili smo Optimist. Išli smo do Dakste. Dakse okrećali smo. Učili smo vjetrove. Vezali smo čvorove. Na krmu vozimo skroz popuštenih škota. Noga je paralelno sa bokom jedrlice. I držimo produžetak za žilicu. A reci mi, zašto ti baš voliš ovaj sport? Što te najviše privuklo? Privuklo me čvorovi, jedrenje, jedlica, plivanje. Najbolji polaznici imaju priliku ostati u regatnoj školi koja će se održavati tijekom cijele godine. Škola jedrenja ove godine započinje 4. srpnja, a više informacija dostupno je na službenoj web stranici jedriličarskog kluba Ursan. Najbolji hrvatski teškaš Ante Delija svladao je Sheltona Gravesa jednoglasnom sudačkom odlukom i osigurao prolaz u polufinale PFL turnira, kojemu je glavna nagrada $1.000.000. Nakon 3 runde razmjene udaraca, pobjeda je pripala dubrovačkom borcu, koji je tako stigao do nova 3 boda u pohodu na glavnu nagradu. Delija je u polufinale prošao kao drugi na ljestvici, a u polufinalu će se boriti protiv brazilskog borca Renana Ferreira 13. kolovoza. S ovim uspjehom Ante Delije zaključujemo ovo tjedne sportske minute. Do ponedjeljka, lijep pozdrav! Nedjelja u znaku sunčanog i vrućeg vremena. Pretežno sunčano i vruće. Poslije podne uz jači dnevni razvoj oblaka, uglavnom na istoku mogući su i pljuskovi. Vjetar slab do umjeren jugozapadni, na Jadranu i sjeverozapadni, a jutro burin. Najniža temperatura između 14 i 18, na Jadranu od 19 do 23, a najviše između 29 i 34 Celzijeva stupnja.
našoj županiji sutra sunčano i vrlo vruće. Temperatura zraka kretat će se od jutarnjih 24 do najviših dnevnih 32 Celzijeva stupnja. Puhat će slab do umjeren zapadnjak. U moru je 24. U gradu slične vremenske prilike, tijekom cijelog dana sunčano i vedro. Puhat će slab do umjeren zapadnjak. Temperatura zraka kretat će se od jutarnjih 23 do najviših dnevnih 27 Celzijevih stupnjeva. Na širem dubrovačkom području početkom sljedećeg tjedna nastavljaju prevladavati sunce i visoke temperature. Od utorka izdano je upozorenje od toplinskog vala. Puhat će slab do umjeren zapadnjak i jugozapadnjak. Temperatura zraka kretat će se između 24 i 29 Celzijevih stupnjeva. Biometeorološke prilike će u cijeloj zemlji biti povoljne. U stabilnu atmosferu bit će sunčano i vruće, pa je potrebno prilagoditi aktivnosti dijelovima dana s manjim toplinskim stresom. Savjetujemo adekvatnu zaštitu od vrućina, dovoljno tekućine, laganu prehranu te izbjegavanje napora u najtoplijem dijelu dana. Toliko u Dnevniku za danas. Večeras ne propustite novo izdanje emisije Ljetni džir s Ivanom Mić-Vulinović od 20.30. Pratite nas i na našim društvenim mrežama te portalu dubrovačkiportal.hr. Lijepi vam pozdrav!